Ovo je prava slika Hrvatske danas. Pluta na pučini, valjajući se bez kormilara, bez ikakve nade u spas, pa kud je eol odnese. Ne baš doslovno ovim riječima, obratio se Enio svekolikim medijskim izaslanicima, te se otisnuo na svojoj krhkoj splavi posred Zadarskog kanala. Hrvatsko proljeće 40 godina kašnje, poslije Savke i Mike Tripala, znakovit jedan performans. Di smo došli, di smo sami sebi doveli, nije na niko više kriv, ni Beč, ni Mlečani, ni Beograd, ni ne znam ko. Sami smo, di smo, bez vesla, bez idra, prepušteni Božje milosti, pa što Bog da. Ovo je prosvjed jednostavna slika kako ja mogu upriličiti, drugačije ne znam klikati. Sam prizor govorio je više od 1000 riječi. Poput Robinsona Crusoa, iscrpljeni polugol, sa svojim vjernim suputnikom, pokazao je što bi se moglo dogoditi našoj državi u bliskoj budućnosti. Sami na pučini, bez ikakve nade u to da bi nam netko sa strane mogao ponuditi slamku spasa.